Poplava je simbolika stanja u Hrvatskoj, dobrih i loših strana. Vidjelo se da je loše ono što smo činili kroz institucije da bismo spriječili poplave i da je dobro ono što čine građani Hrvatske. Jedna anketa pokazala je da je čak 86% građana spremno ići na obnovu u Slavoniju. Hrvatska ima veliko srce i u nesreći se Hrvatska ujedinjuje. Katastrofalni razmjeri poplava posljedice su političkih naplavina, nečinjenja, nesposobnosti i nebrige, ali ne samo ove, već svih dosadašnjih vlasti. Vlada nije naravno odgovorna za prirodnu nepogodu, za nabujale rijeke, za vodostaj koji je metar viši od najvišeg, ali jest odgovorna, jest kriva za lošu zaštitu od nepogoda. Sve vlade do sad brinule su više o visini rejtinga, odnosno o tome kako ostati na vlasti, nego o visini vodostaja i posljedicama visokih vodostaja. Da je nešto trulo u Hrvatskim vodama, u njenim upravama s kojima se treba pozabaviti DORH, upućuje katastrofa u Rajevom Selu, gdje je popustio nasip izgrađen 2010. godine, kao što je i sam premijer rekao. Rekonstrukcija toga nasipa koštala je gotovo 23 milijuna kuna, a nasip je izgrađen doslovno po principu drži vodu dok majstori odu. Pozivam DORH da pregleda sve ugovore koje su Hrvatske vode unatrag desetljeća i pol sklapale s izvođačima radova. Tvrdi se da su mnogi dobili novac, a da ništa nisu uradili, nisu učvrstili nasupe, nisu očistili kanale, nisu očistili korite rijeka, a naplatili su. To se zove pranje novca. Svi ti ne smiju mirno spavati, kao što ovih dana, ali i prijašnjih godina, za svakih obilnijih kiša, za svakog topljenja snijega, mirno ne spavaju deseci tisuća hrvatskih građana. Hrvatske vode u preventivno održavanje i građenje sustava obrane od poplava godišnje ulažu oko 800 milijuna kuna. Koje rezultate polučuje to ulaganje? Po kakvoj se strategiji ulaže ne mali novac? Katastrofa koja se dogodila u Slavoniji ne može i ne smije biti niti jednoj političkoj opciji sredstvo za skupljanje jeftinih političkih poena, ali mora biti itekako bolan povod da se o uzrocima i posljedicama poplava u Saboru povede ozbiljna rasprava. Hrvatske vode moraju položiti račune o prošlom, ali o tome treba najvažniju riječ imati DORH, jer zdrav razum upućuje na zaključak da se novac nije trošio namjenski i da Hrvatske vode trebaju reći što će ubuduće raditi. Što će Hrvatske vode učiniti da se spriječe katastrofe poput one u Rajevu Selu, da nam se ne ponove Gunja i Drenovci? Preskupo je svake godine sanirati štetu. Odveć je bolno i stresno iskustvo desetaka tisuća građana, a da oni koji ne znaju ili oni koji teško njima mažnjavaju lovu, mirno spavaju. Dakle, tražimo odgovore i plan Hrvatskih voda. Ne improvizaciju, već plan kako će jamčiti sprečavanje katastrofa ovih razmjera. Svi oni koji kažu da se šteta ne može prevenirati obmanjuju, jer iskustva drugih zemalja svjedoče da se štete mogu svesti na najmanju moguću mjeru. Tražimo da se u Saboru povede rasprava o funkcioniranju službe za zaštitu i spašavanje. Je li ona reagirala? Samo 48 sati prije katastrofalnog poplave Hrvatske vode su uvjeravale županjice: mirno spavajte, nema poplave. Tražimo hitan odgovor, ali ne od ministra poljoprivrede Jakovine, jer on očito ne zna o čemu govori, već od stručnjaka zbog čega spašena stoka mora na klanje. Jer kao što znate, ministar poljoprivrede je rekao da stoka ide na klanje. Pa Hrvatska je onako višestruko smanjila stočni fond. Rade li to Jakovina i drugovi za uvoznički lobi, čak i u nesrećama poput ovih poplava? Tražimo da se prvi dio rasprave održi idućega tjedna, a drugi s konkretnim planovima za sprečavanje novih poplava do kraja lipnja. I konačno reč dvije o ponašanju premijera Milanovića, koji tvrdi da je obilazak poplavljenih područja i unesrećenih ljudi naslikavanje. Jest naslikavanje ako se to radi formalno, protokolarno, iz nužde. Ali ako se to radi s empatijom, koja kronično Milanoviću nedostaje, tada jest posjet poplavljenim područjima naslikavanje. Premijeru je mjesto uz narod. U solidarnost, suosjećanje, brigu i odlučnost za buduće poteze trebaju povjerovati građani, a ne Milanovićevi PR-ovci. Zasad se nedvojbeno može vjerovati jedino u veliko srce stotina tisuća građana koji nesebično daju pomoć onima kojima je najpotrebnije. I još jedan predlog, trebamo ovdje sustavno, zakonski osloboditi PDV-a za humanitarne donacije, a ne da se to čini sa odlukama Vlade. Hvala lijepa.